Altın olan her şey parlamaz. Sanıyor musun ki olduğun gibi kabul edilebileceksin orada? Sanıyor musun ki sevileceksin? İnsan bazen başkasını severken yanılabiliyor. Vaz mı geçeceksin bizden? Benim sanki dilim tutulmuş, kalbim basılmış, aklım donmuş gibi. I dobrodošli u novi video. Ako ste prvi put ovdje, lajkujte i pretplatite se, a mi nastavljamo sa serijom Ti si ona koju volim. U narednoj epizodi serije Ti si ona koju volim očekuje nas još veća drama i emotivni sukobi. Na samom početku vidimo kako prošlost ponovo sustiže Dičle. Riječi koje joj upućuju jasno pokazuju da je ona godinama bila podcijenjena i da je mnogi nikad nisu smatrali dovoljno vrijednom. Čini se da će upravo ta bolna prošlost postati snaga koja će ju promijeniti. U međuvremenu, odnos između Dičle i Erkana ulazi u potpuno novu fazu. Njihov brak će zvanično završiti, ali to neće značiti i kraj njihovih osjećanja. Nakon razvoda, Erkan će se naći pod velikim pritiskom i bit će primoran da se oženi Burčin. Ipak situacija se dodatno komplikuje kada Erkan primijeti veliku promjenu kod Dičle. Djevojka koju je nekada poznavao više nije ista. Ona postaje jača, samouvjerenija i spremna da se bori za sebe. Upravo ta promjena probuče u Erkanu stara osjećanja i on će shvatiti da se ponovo zaljubljuje u nju. S druge strane, pojavit će se još jedan veliki problem. Kadir će polako shvatiti da je i on zaljubljen u Dičle. Međutim, Dičle neće uzvratiti ta osjećanja, što će stvoriti novu napetost među likovima i dodatno zakomplikovati njihove odnose. Dok se Erkan sve više koleba između prošlosti i sadašnjosti, Burčin neće biti spremna da se tako lako odrekne svog braka. Ona će učiniti sve da zadrži Erkana uz sebe, što će dovesti do novih sukoba i velikih obračuna. U narednim epizodama očekuju nas teške odluke, bolna suočavanja i velika patnja. Da li će Erkan poslušati svoje srce i pokušati vratiti Dičle? Hoće li Burčin uspjeti spasiti brak? I da li će Dičle na kraju oprostiti sve što se dogodilo? Jedno je sigurno, u seriji Ti si ona koju volim tek počinje prava oluja. Mi se vidimo u narednoj analizi, a do tad ostanite mi zdravo. Pozdrav!